Hrvatskoj danas obilježavamo Nacionalni dan borbe protiv nasilja nad ženama. 22. rujna odabran je zbog nemilog događaja na taj dan 99. kada su tijekom brakorazvodne parnice na Općinskom sudu u Zagrebu ubijene tri žene od strane supruga u parnici. Od 2004. stoga se ovaj dan obilježava kao podsjetnik da je zlostavljanje i nasilje i dalje oko nas, te da ga treba osuditi i prijaviti. Mi o tom problemu dosta tog pričamo, ali statistike nam govore, znači, da problem nije riješen, nego da je u biti da je se pogoršalo. Brojke ne lažu, a one su alarmantne. Samo u ovoj godini u Hrvatskoj je ubijeno 6 žena od strane svojih partnera, a u zadnjih 20 godina više od 400 žena. Iz udruge Brod grupe za ženska ljudska prava napominju kako je problem primjena zakona. Mi konkretno imamo dobru suradnju s lokalnom policijom i evo, mogu reći da mi zadnjih par godina nemamo slučajeva ubojstava od strane partnera, no međutim na razini cijele Hrvatske situacija nije takva. Mi smo nedavno upravo imali slučaj poznatog glumca koji je iz Srbije bio incidentan, provokativan i tako dalje. Hrvatska policija, znači, odradila apsolutno sve što se trebalo odraditi. Znači, to je dobar primjer da se može kad se hoće. Znači, isto tako kada je nasilje u obitelji u pitanju, znači od protokola pa nadalje, trebalo bi se odraditi sve kako spada i na taj način, tu podrazumijevam naravno i pravosuđe, bi ta stopa nasilja bila definitivno puno, puno, puno manja. Iz udruge Brod ističu kako je prijava nasilja u obitelji dalje rijetka pojava. Vi kada ćete vidjeti neku tučnjavu na ulici ćete reagirati, ali ako čujete kod susjeda buku, galamu ili nešto slično, nećete reagirati jer smatrate da je to nekakav osobni problem, da to nije problem susjeda, pogotovo ne društveni problem. Nažalost, brojni se problemi u Hrvatskoj dalje rješavaju tek kada dospiju medije, kao što je i nedavni slučaj ginekologa optuženog za silovanje u osječkoj bolnici. Znači, dok nije nastao pritisak medija, nevladnih organizacija, on je nastavio raditi iako je imao prvostupanjsku presudu za silovanje. No i međutim, i tad je bilo predrasuda i spekulacije da li je s tom osobom bio u vezi, kad je bio u vezi, koliko je ona tu kriva i tako dalje. Sve dok se nije javila druga žrtva i sve dok, znači, taj pritisak nije postao toliko velik da ga se stvarno moralo otpustiti sa posla. I onda je nakon tog ministar Beroš obećao da će poboljšati zakone što se tiče zdravstvenih institucija. Udruga Brod, grupa za ženska ljudska prava, već dugi niz godina vodi i sklonište za žrtve obiteljskog nasilja. Kroz godinu kroz brodsko sklonište prođe 50 osoba. Tu je i savjetovalište udruge otvoreno za sve koji trebaju savjet ili pravnu pomoć, a kroz njega godišnje prođe oko 300 osoba.